U vrijeme globalne krize poljoprivrednici i gospodarstvenici u Hrvatskoj teško da mogu računati na pomoć domaćeg kapitala. Svi su okrenuti prema EU fondovima u kojima će ih prema programu ruralnog razvoja od 2014. do 2020. čekati nešto više od 332 milijuna eura godišnje. Dio novca već čeka prve projektne ideje. Budući svaka zemlja članica dobila mogućnost da se prebaci 15% iz prvog stupa u drugi stup ili drugog stupa u prvi stup, drugi stup je program, taj ruralni razvoj, prvi stup su ajmo reći direktna plaćanja i tržišne, ne ajmo reći nego jesu, tržišne intervencije, mi ćemo iz sredstava programa 50% prebaciti u prvi stup. To je gotovo 50 milijuna kuna i na taj način to već počinjemo trošiti. Prošle godine ministarstvo je provelo i anketu o tome što žele financirati hrvatski poljoprivrednici i gospodarstvenici. Javni interes iskazali su sa 2500 projektnih ideja. Mi smo napravili analizu, 1200 smo ih svrstali u IPARD mjere, 1300 je išlo u mjere koje su izvan, ajmo reći, IPARD gabarita, dakle u mjere programa. Naravno nismo tu tražili svu dokumentaciju, tražili smo osnove, tražili smo sektor, korisnike, ali i vrijednost projekata. Kad smo to sve zbrojili, dobili smo vrijednost od preko 15,5 milijardi kuna. Naravno tu treba biti realan i pola odbaciti jer vjerojatno su samo želje, ali evo i ovo to je dodatna potvrda da interes postoji. Interes postoji, no novac će dobiti samo dobri projekti. Republika Hrvatska prvi put dobiva mogućnost ovakvog nekog programa. Evo, ono što nas veseli je što smo kroz sve ove godine predpristupnih programa, prvo SAPARD pa IPARD, svakom godinom bili sve bolji i bolji. To nas, ajmo reći, tjera naprijed. Nerealno bi bilo sad za reći potrošit ćemo sve novce, ali nijedna država članica nije potrošila sve novce, tako da... Ali trudit ćemo se biti što bolje. Između ostalog i ove radionice koje sad radimo, odnosno prezentacije, idu u tom smjeru jer nam je cilj da što više ljudi čuje što se kroz program može dobiti. Osječko-baranjska županija u cijeloj priči ima posebno mjesto. Ovdje su mnogi projekti već pokrenuti, pa su temelji za puno iskorištavanje financijskog potencijala i razvoj i više nego dobri. Osječko-baranjska županija je takva da ima mogućnosti i za poljoprivrednike, male OPG-e, ima šanse za poticanje novih poljoprivrednih gospodarstava, ostanak, poticanje ostanka mladih na selu, ali ona već ima i sustave neke koje se mogu uklopiti i sa većim projektima. Program je postavljen tako da ne ograničava nikoga, da pače potiče male, potiče mlade poljoprivrednike, za što će se moći dobiti dodatna sredstva, omogućuje diversifikaciju poslova na gospodarstvu, dakle ne samo poljoprivreda, nego i neke nepoljoprivredne djelatnosti. Dakle, ja vjerujem da će stvarno svako moći naći dio koji će ga zanimati i kroz koji će vidjeti neku svoju budućnost. Program ruralnog razvoja našao se i na razmatranju u Briselu. Neformalno razgovaramo, doduše samo sa jednom općom upravom, našom matičnom upravom, općom upravom za poljoprivredu. I s njima su izrazito pozitivni komentari. Ono što je bitno, oni su svjesni specifične situacije u kojoj je Hrvatska, koja se žuri, nama se žuri da naš program bude usvojen i od strane komisije, jer mi nemamo mogućnost kod druge države članice da provode programe iz prošlog programskog razdoblja. Zbog toga što je nova članica, Hrvatska je dobila i poseban status. Nama su dozvolili da objavimo natječaje prije formalnog usvajanja samog programa koji se očekuje do kraja godine. Do tada IPARD, evo, početkom trećeg mjeseca? IPARD ne, doduše početkom, pred kraj trećeg mjeseca će biti još dva natječaja za IPARD. Dobili smo mogućnost da provodimo mjere iz osi 1, to su zapravo 101 i 103. Prvo ćemo krenuti sa 103, mjerom 103 krajem trećeg mjeseca, odmah početkom četvrtog sa mjerom 101. Uredba ruralnog razvoja Europske unije, u skladu s kojom mora biti i program ruralnog razvoja, definira tri dugoročna strateška cilja i šest prioriteta. Mi sa ovim ruralnim programom ulazimo u okviru zajedničke poljoprivredne politike. To je nešto za što postoji okvir. Ona sama daje tri cilja, šest prioriteta u koje se mi moramo uklopiti. Svaka država članica je morala odgovoriti na najmanje četiri. Mi smo uspjeli odgovoriti na svih šest obzirom na naše potrebe. Naravno da smo mi napisali strategiju i naravno da imamo ciljeva, ali kažem, tih
tri dugoročna cilja i 6 prioriteta su nam zadani uredbom. Mi smo, s obzirom na naše potrebe, s obzirom na potrebe u Hrvatskoj, s obzirom na analize koje smo napravili, jer prije same izrade programa mi smo morali napraviti analize da bi uopće mogli krenuti u izbor i programiranje dalje mjera. Mi smo našu strategiju napravili. Da, nama doista je za cilj i potaknuti razvoj ruralnih područja ravnomjeran, pojačati i edukacije na temu poljoprivrede, potaknuti prvenstveno mlade da ostaju na selu, da selo ne ostaje prazno i naravno u sve to kroz neke mjere povećati konkurentnost hrvatske poljoprivrede. A poljoprivrednicima sada ostaje zasukati rukave i svoje dobre ideje pretvoriti u još bolje projekte kako bi mogli konkurirati za dio financijskog kolača teškog više od 332 milijuna eura godišnje.